Nisam mislio da ću raditi temu na ovakvu vrstu reality showa, ali ne mogu lagat kad kažem da nisam bio razočaran i pomalo zabrinut kad sam otkrio o kakvom se show zapravo radi. Prvo da odgovorim na pitanje što je zadruga. U smislu riječi to je srpska verzija Big Brothera. Izdavačka kuća je Pink International Company, koju ću za ostatak ovog videa samo zvati Pink. Ona je dobila odličnu ideju da rekreira radnju Big Brothera gdje stavi oko 70 natjecatelja ili zadrugara u veliku kuću te ih tamo promatra 24/7. Natjecatelji su kompletno izolirani od ostatka svijeta te svaki tjedan jedan natjecatelj bude izbačen iz emisije. Natječu se za nagradu od 50.000 eura i najčešće borave u kući 9 mjeseci. Zaplet se razvije kada se uspostavi hijerarhija u kući, kad izbačeni natjecatelj izabere jednu osobu da sljedeći tjedan bude glavna, što ju čini imunom za eliminaciju. Natjecatelji isto tako imaju privatne razgovore s takozvanim drvetom mudrosti, gdje samo mi, publika, vidimo što zapravo misle o drugim natjecateljima, ali i o sebi. E sad, mislim kako je Pink vidio ovu ideju Big Brothera i pomislio da ovo se čini fora, ali je zaboravio jedan vrlo mali detalj. Ovo je Balkan. Da, svađe su ovdje kao dobro jutro. Naravno, naš mentalitet je vrlo drugačiji od onog sa zapada, pa su i fizički obračuni najčešća pojava. Nije ni publika nešto pretjerano bolja. Na primjer, kad odem na Zadruga Official kanal i pretražim od najpopularnije, vidjet ću na primjer seksualne scene ili scene ljubljenja. Nije sve tako crno naravno. Ima i lijepih trenutaka gdje natjecatelji uspostave prava prijateljstva ili zdrave veze. Ali definitivno vidim gdje ovaj show ima svoju gledanost. Mi kao ljudi volimo dramu i isto tako volimo znati sve što se događa. Ovaj show nam pruža oboje, jer sve možemo vidjeti kroz nadzorne kamere i onih 70-ak natjecatelja koji uđu u kuću, vjerujte mi, svaki je luđi od prijašnjeg. Urnobesno je što Wikipedia ima poseban odlomak za zadruga kontroverze. Većinom se sastoji od neprimjerenog ponašanja natjecatelja ili Pinkovog ignoriranja regulacije za određeni virus u 2019. godini. Ako se ne varam, i Hrvatska imala svoju verziju Big Brothera koju je kreativno nazvala Big Brother, no ta serija je završila sa prikazivanjem. Za kraj bih htio reći da je serija ok u smislu zanimljivosti, jednostavno nije moja šalica čaja. Ali definitivno ima svoj fanbase jer je upravo završila sa svojom 6. sezonom i kreće u svoju 7. sezonu sa negdje 2 milijuna gledatelja dnevno. Eto, to je ukratko Zadruga. Ako vam se svidio video, subscribe i vidimo se.